Polako ide. Sam polako. Juuu, Radojka, pa izgubija me živa. Šta će ti ovo, što ovo ne baciš je? To kako ću baciti, moram Pa vrakući. izgubija me živa. Slušaj, ne vrijedi me s tobom ići obla. Znači, prvo me izubija, drugo me isprepada, nema tice, nijedne, sve si poplašila je. Znaš šta ćeš ti? Evo, sjedi ovdje. Gdje da sjedim? Sjedi tu i čuvaj stražu, kad ja naiđem sa divljacima, ti fataj. Kad stojim ovdje da sjedim i kad dođu divljac da ubijam, jel? No ja, to radi. More. Znači, ne vrijedi mi, Radojka isprepada mi sve živo je. Ali jesam baš tako rado, Ja ne znam tiho da pričam. Slušaj, sjedi tu, znači, nemoj da, znači, osmatraj i gledaj, posmatraj. Ja odo pa ću ja doći. Razumiješ ti mene? Hoćeš li brzo rado? Neću brzo, samo ti sjedi dok ja nađem, divljaka je. Neš brzo? Neću brzo. Aj, dobro. Oj, majko. Oj, malo. Kakav ja i moj lov? Ja da sam znala lovca bila lovac, ne bila domaćica. Ujez, dobrava moja rakija. Moja Radojka ti ovo sve popila. Ta men kaže da gledam, ko zna kada će on doći. Joj, da malo lijeđa i svoju kičmu odmorim. Oj. Kuda neđe čujem ljudi divljaka. To kuda neđe viće. Neđe se čuje, ali ne znam gdje. Ne znam gdje. Moram polako, inače će me napasti. Ja njega vidim gdje.